danas od Beroševe prezentacije na nove reforme i kako vi gledate na prezentaciju dugovog zdravstva u rebalansu proračuna? Dakle, ja sam pogledala prijedlog u javnoj raspravi i prvo mislim da se moramo, da moramo prestati taj prijedlog izmjene zakona zvati reformom, jer on to doista nije. To da vi bolje regulirate i bolje kontrolirate bolovanja ne znači da ste napravili reformu zdravstvenog sustava. I iz ovog rebalansa i svakog rebalansa i svakog originalnog proračuna koji se donosi u Saboru Republike Hrvatske jasno je da je hrvatski zdravstveni sustav neodrživ, a po kliničkim podacima i činjenicama da hrvatski građani žive značajno kraće od prosjeka Europske unije, jasno je da je on neefikasan. Ono što ova reforma ne radi, a trebala je raditi i da je samo to napravila, mogli bismo ju zvati reformom, to je jačanje primarne zdravstvene zaštite. Nažalost, ministar Beroš ne da ne jača primarnu zdravstvenu zaštitu ovim prijedlogom, nego ju dodatno slabi. I u situaciji gdje nama i sada gotovo pola liječnika koji rade u primarnoj zdravstvenoj zaštiti i trebali bi biti kamen temeljac, dakle oni bi trebali obavljati većinu zdravstvenih usluga za građane i građanke Republike Hrvatske, nama gotovo polovicu čine ljudi bez specijalizacije, dakle tek završeni studenti medicine na čekanju specijalizacije. Ministar Beroš, umjesto da uvede obavezu da na tom nivou rade specijalisti kao što je u svim uređenim zemljama Europske unije, on dodatno uvodi obavezu da svaki tek završeni student godinu dana radi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. A zašto? Zato da bi popunio kadrovske rupe koje mu prijete i o kojima se već godinama govori, o kojima govori KOHOM i sve udruge u zdravstvu. S te strane, to je potpuno promašeno, ostale izmjene su kozmetičke, tipa da li ćete zamijeniti jednog lošeg gospodara sa drugim lošim gospodarem, sve bolnice su u dugovima, da li ćete spojiti tri doma zdravlja u jedan itd. Dakle, nema niti R od reforme u ovoj reformi i ja se bojim da će i svi sljedeći rebalansi kao i ovaj, kao u filmu Beskrajan dan, opet svjedočiti o tome da smo zaglavljeni u lošem zdravstvenom sustavu na štetu sve veću hrvatskih građana.